Nije dovoljno imati samo simpatiju prema svjesnosti Krišne. Jer za nekog ko si dozvoli malo upoznat se sa svjesnostju Krišne, naći će da je to zapravo vrlo simpatično. Zna, ima puno simpatičnih stvari u svjesnosti Krišne. Ali da bi svjesnost Krišne bila djelotvorna, nužno je da se uključimo u aktivnosti predanog služenja kako bi ta simpatičnost postala vrlo opipljivo iskustvo. I sve aktivnosti koje možemo činiti, što god zamislite, recimo, ljudi ulažu jako puno vremena i energije u obrazovanje. Žele, u tome nalaze zadovoljstvo, u tome nalaze ispunjenje. I postoje ljudi koji su stvarno genijalci, koji su nevjerojatno učeni, inteligentni, briljantni. Ali čak ni takvi ljudi nisu potpuno zadovoljni. Neki ljudi ulažu jako puno energije u stjecanje materijalnih dobara, zarađivanje puno novca, stjecanje statusa u društvu, što god. Ali ni to nije garancija da ćemo biti trajno sretni. Odnosno da ćemo biti na razne svijesti koja je Ananda Maja, narastajuća sreća. Što god, netko ulaže jako puno napora da bude lijep. Radi na svom tjelesnom izgledu. I postoje ljudi koji su stvarno prekrasni. Matrom gledam. Međutim, iako to je jako relativno, i ni to nije garancija da ćemo biti, zapravo reći da ćemo biti, ali spadamo u tu kategoriju, da će takvi ljudi biti trajno sretni i ispunjeni. Zar ne? I zato je važno slušati o Krišni, jer je to jedini način da razumijemo divnost ili kako god to nazvati, predanog služenja i da dobijemo opipljivo iskustvo na rastuće sreće. Kroz aktivnosti predanog služenja koje počinu sa slušanjem o Krišni je moguće steći to iskustvo. Sutta Goswami, jedan od naratora Bhagavad Purana, Šrimad Bhagavatam, opisuje Mudracamana i Mišaranje kako su priče o Krišni najvažnija tema za diskusiju i za slušanje. Zbog toga što one nisu samo nekakve povijesne priče ili danas će učenjaci mnogi reći da su takve priče zapravo bajke ili mitologija. Zašto su te priče jako važne? Zato što slušanje o Krišni je nerazlično od Krišni. I stoga su takve priče transcendentalne. One su duhovne, one su vječne i omogućuju nam da kada slušamo o Krišni, da zapravo živimo u vječnoj realnosti, u duhovnoj realnosti. I što mislite, što čini razliku između Krišni Bhakta? Kad kažem Krišni Bhakta, ne mislim nužno pripadnik Hare Krishna pokreta ili sljedbenik Hare Krishna religije, već mislim na osobu koja u stvarnosti, u potpunosti probudila ljubavne osjećaje prema Krišni. Što mislite, koja je razlika između takve osobe i bilo koje uspješne osobe u ovom svijetu koja nije Krišni Bhakta? Mislim da prva osoba je trajno sretna. To je točno. I ta osoba je postala trajno sretna, vrlo jednostavno pitanje, vrlo jednostavno odgovor. Ta osoba je postala trajno sretna naučivši konstantno biti, kako bi je apsorbirana hrvatska riječ? Upijati, apsorbirati. Kako bismo rekli poetski apsorbirana? Uronja, super. Takva osoba je neprekidno uronjena u slušanju o Krišni i razmišljanju o Krišni. I kao što je za materialističku osobu potrebno niz
vrlo značajnih dokaza o egzistenciji Boga. I tako osoba zapravo vrlo teško primjećuje postanje Boga. Krišnin čisti bhakta se pita kako je moguće ne vidjeti Boga. Prabhupada su pitali Svamiđi, kako je moguće vidjeti Boga? Prabhupada je odgovorio, kako je moguće ne vidjeti Boga? Za čistog bhaktu Krišne, čije oči su premazane pomoću ljubavi, je Krišna prisutan uvijek i svugdje. I to je zapravo, kako bih to rekao, to je ono što čini značajnu razliku između, možemo reći, potpuno probuđenog bhakte, bhakta početnika i između bhakte ili svjetovne osobe. Način na koji učimo razmišljati o Krišni je opisan ovdje. I Rupa Goswami nam daje garanciju da je slijeđenje, da nema nikakve sumnje da ovi šest načela osiguravaju potpuni uspjeh u čistom predanom služenju. Potpuni uspjeh je biti sposoban biti uronjen u slušanju Krišne, razmišljanju o Krišni.